Gradimo kuću kamen po kamen, da srce bude snažno. Kuća treba stubove, to zna svako dijete, na njima stoji vjera čvrsta i sretna. 5 stubova jaki, jasni, naša vjera lijepa, snažna. 5 stubova ruka u ruci, čuvaju nam srce u radosti i muci. Šehadet, vjerujemo u Allaha, On je uvijek uz nas, čuva svakog od straha. Namaz klanjamo dan po dan, s Allahom u srcu, to je naš plan. Zekat dijelimo s onima što nemaju, pomažemo drugima koliko možemo i znamo post. U Ramazanu postimo svi, učimo strpljenje, jačamo se mi. Hadoć u Meku put nas vodi, jednom u životu gdje se vjera rodi.